Ovoga vikenda na sajamskom prostoru Pampas održan je 24. Osječki poljoprivredni sajam, koji se svake godine održava u ranom poljoprivrednom terminu na početku novog sjetvenog ciklusa. Cilj je promicanje poljoprivredne proizvodnje, proizvoda, usluga i tehnologija u proizvodnji i preradi hrane, jačanje ruralnog razvoja te podrška ukupnom gospodarstvu naše regije. Najbolje iz sektora poljoprivrede, prehrambene industrije i obrtništva našlo se na ovogodišnjem 24. Osječkom proljetnom sajmu te 18. obrtničkom sajmu. Ovo je priredba koja nas izuzetno veseli. Zašto nas veseli? Zbog toga što osjećamo pomak u gospodarstvu Republike Hrvatske. Izuzetan interes izlagača za ovu sajmsku priredbu kazuje da se nešto događa na bolje. Mi kao organizatori smo zbog toga izuzetno zadovoljni. Ovo je sajam sa temom poljoprivrede i obrtništva. Zastupljeni su znači mehanizacija, sjemenska roba, sadnice, finalni proizvodi poljoprivrednih gospodarstava, obrtnički proizvodi i sve ono što je vezano za ovaj segment gospodarstva. Govore da će nove tehnologije uništiti sajmovanje. Ne slažem se s time jer ništa ne može zamijeniti direktni kontakt. Kada vi vidite sjaj u oku onoga ko predstavlja taj svoj proizvod, kada vidite rapsodiju okusa, mirisa, i to je ono što drži sajmovanje, to je ono što obrtnici mogu. I upravo kroz sve ove izlagače mi smo ponosni što možemo i danas na sajmu Pampas 24. puta otvoriti ovaj proljetni sajam, a u budućnosti nadamo se i kroz fondove Europske unije da ćemo privući ne samo nove izlagače, nego da ćemo imati i kompletno opremljeni novi sajamski prostor, jer tradicija sajmovanja koja je duga više od 300 godina u ovom području je mijenjala lokacije u gradu Osijeku i vidimo da popunjenost sajma upravo diktira i sve ono što u budućnosti priželjkujemo, a to je i još veći međunarodni karakter, jer Osijek je centar istoka Hrvatske i cjelokupne regije, tako da bi ovdje se zaista moglo događati ono što je poželjno, a to je ulančavanje jednih vrijednosti i prije svega poljoprivrednih proizvoda koje mi želimo prezentirati, kako bi i Osijek bio ono što je, a to je žitnica Hrvatske i Europe. Žitnice koja će opskrbljivati hrvatsko, no i europsko tržište kvalitetnim proizvodima nema bez poticanja domaće proizvodnje. Iz Ministarstva poljoprivrede traže odgovore na pitanje kako poboljšati tržišni položaj domaćih proizvođača. Vjeruju, dio će riješiti i novi zakon o zabrani nepoštenih trgovačkih praksi u lancu opskrbe hranom, koji će u proceduru do kraja ovoga mjeseca. Tim zakonom ćemo urediti tržište. Očekujemo kako će rezultat toga zakona biti bolji tržišni položaj naših proizvođača. Kroz zakon ćemo dakle sankcionirati zloupotrebu dominantne pozicije u lancu opskrbe hranom i znači sankcionirat ćemo zloupotrebu tih dominantnih pregovaračkih pozicija. Osim toga, u Zakon o javnoj nabavi predlažu uvrštenje amandmana o shemi kratkih lanaca opskrbe. A riječ je o tome da će javni naručitelji biti obavezni, dakle prednost u nabavi poljoprivrednih i prehrambenih proizvoda dati proizvodima, lokalnim proizvodima, proizvodima veće svježine i proizvodima sa nižim troškovima transporta. Županije i lokalna samouprava vrlo malo mogu doprinijeti punom razvoju poduzetništva i poljoprivrede ako na nacionalnoj razini nisu dobro riješene zakonske odrednice, porezni sustav i pravilnici na razini ministarstava, tvrde iz Osječko-baranjske županije. Ono što je temeljno je Hrvatski sabor, Vlada, donošenje kvalitetnih rješenja u poljoprivredi, u gospodarstvu i poduzetništvu, obrtništvu, u njihovoj funkciji, a to će privući investitore. Evo i ovaj sajam je pokazao da imamo vrlo kvalitetne proizvode, da su ti proizvodi konkurentni, ne samo na hrvatskom tržištu, ali dakle da treba stvoriti taj okvir na nacionalnoj razini da bi se zapravo moglo očekivati značajniji razvoj, rast gospodarstva, poduzetništva i poljoprivrede u cjelini. Ukupno 180 poljoprivrednika i obrtnika sudjelovalo je na ovogodišnjem 24. Osječkom proljetnom sajmu. Svi su došli predstaviti kupcima i poslovnim partnerima svoje proizvode, te tako proširiti poslovanje i osvojiti nove tržišne pozicije. Duga tradicija, više od 50 godina, gdje Hrvatska gaji partnerstvo sa hrvatskim poljoprivrednicima, sa hrvatskim selom. Ja se nadam da će još dugo tako živjeti i garantira da uspjeh tog proizvoda nije upitan i u budućnosti. Zato mi i promoviramo evo i ovdje dva nova proizvoda, Petrokemijas i AS. To je nešto što je zaista
izazvalo veliki interes i pažnju među hrvatskim poljoprivrednicima, pogotovo u ovo vrijeme pred sjetvu u proljeće, gdje je neke komponente koje su unutra ugrađene bitno poboljšavaju samo apsorpciju gnojiva i aktivnih tvari u biljku. Dakle, kontinuirani razvoj, kontinuirano poboljšanje, a i odnos prema tržištu, i to se svaki dan mijenja. Dakle, mi smo danas izloženi sa velikom konkurencijom koja dolazi iz sjevera, iz istoka i sa zapada, no međutim, povjerenje koje smo godinama stekli među hrvatskim poljoprivrednicima i u regiji na kraju krajeva i dalje na neki način garantira i opstojnost i, evo, i dalje zajedničko partnerstvo koje je građeno godinama. Dosta zanimljivih ima začinskih biljaka kao što su stevija, bosilja, kita kao začinska bilja, a onda ostao standardna od mrkve, peršina i cikle, pa do svih ovih raznovrsnih vrsta cvijeća. Od proljeća pa sve do jeseni što se sadi. Mi već to radimo, ajmo reći, sada je 20. godina kako prodajemo, se bavimo tom djelatnošću. Imamo 3 prodajna mjesta u Vukovaru, u Osijeku i u Tovarniku. Savjet kupcima, ukoliko mislite saditi vrt, sad je pravo vrijeme da kupite sjeme. Pa da, od sad pa na sljedećih jedno 15-20 dana je sjeme koje će se polako početi stavljati da bi došlo na vrijeme. Od sjemenskog luka preko ovih kartica do krompira i takih ostalih stvari. Moja obitelj i ja se bavimo već od 3 godine uzgojem industrijske konoplje, 5 godina smo u ekološkoj proizvodnji. Riječ je o jednoj iznimno zdravoj i hranjivoj ljekovitoj biljci. Tako je. To je biljka koja inače sadržava izuzetno visoke nutricijne vrijednosti od omega, vitamina, minerala i masnih kiselina. Zdrava je i za našu dob kao preventiva, za određene ako su bolesni u zdravstvene svrhe kao i lijek, i ljudi su zadovoljni s njom. I samo treba gurati da bude što više među nama. Da bi stvar bila legalna i da bismo mi ovako pričali, riječ je o konoplji bez THC-a. Tako je, riječ je o konoplji bez THC-a, ali sadržava malu dozu ipak THC-a, 0,02%. To je dakle dozvoljena sorta koja se smije sijati u Hrvatskoj sa tom malom količinom THC-a. Proizvodimo, znači, ove sve slavonske delice od kulen, znači kobasice, kulenove seke, suvog mesa, slanine, čvarce, sve ono što su nekad naši stari radili, evo mi to sad u neko moderno doba nastavljamo dalje. Znači neka tradicionalna, tradicionalni posao, znači od pradjeda, djed, tata, evo ja sam unazad par godina se vratio ovamo i evo sad sam ja dalje nastavljam, nadam se da smo na dobrom putu. Evo, često se govori o povezivanju zelene i plave Hrvatske, jeste li uspjeli plasirati te domaće visoko kvalitetne proizvode negdje izvan Slavonije? Pa gledajte, da budem iskren, jesmo, radimo sa nekim restoranima, znači na moru, konkretno Splitom. Ljudi su zadovoljni, samo što to je najveći problem što oni guraju svoje proizvode i žalosno je da, mislim, ima toliko potencijala i svega, a da jednostavno jako malo se služimo s tim, znači s tom nekom vezom bijele, ove plave i zelene Hrvatske, ali mislim da to, jako, da to može saživjeti, samo se mora malo pogurati, kao što Dalmatinci guraju svoje pršute i svoje maslinovo ulje. Mislim da mi sa našim proizvodima, malo da se to još digne medijski sve, da bi puno bolje rezultate davale, da bi to bilo jedan jako uspješan projekat. Samo kažem, eto, treba vremena da saživi. Sajamska manifestacija poput Osječkog proljetnog sajma koji se održava ovoga vikenda prilika je da se kupci i potencijalni poslovni partneri uvjere u kvalitetu domaćih proizvoda. S tim ciljem resorno ministarstvo organizira i manifestaciju Doručak s hrvatskih farmi, a sljedeća je najavljena idući tjedan upravo u Osijeku. Što znači da nam je upravo, dakle, cilj proizvođačima osigurati kvalitetne proizvode, sigurne proizvode, a to su svakako hrvatski proizvodi, proizvodi sa hrvatskih farmi. U medijima se ponovno aktualiziralo pitanje nejednakih, odnosno loših standarda proizvoda na istočno-europskom tržištu u odnosu na zapadno. Pakiranje je isto, no zašto onda i dalje osjećamo razliku u kvaliteti deterdženata, sredstava za čišćenje, čokoladnih namaza i drugih proizvoda široke potrošnje? Pita se Dubravka Šuica, zastupnica u EU parlamentu, u priopćenju poslanom s naslovom Hoćemo istu Nutelu i isti Ariel.
Deterđenti, sredstva za čišćenje, čokoladni namazi i brojna druga sredstva široke potrošnje sastavni su dio svakog popisa za kupovinu. Na njih odlazi i dobar dio mjesečnih prihoda. Pakiranje svuda isto, no nije tajna. U istočnoevropskim zemljama, uključujući i Hrvatsku, prodaju se oni niže kvalitete. Određena istraživanja u Mađarskoj, Slovačkoj i Čehoslovačkoj, a i u Hrvatskoj u tijeku jedno istraživanje, su pokazala da postoji razlika u određenim proizvodima. I stoga sam pokušala pisati Europskoj komisiji u više navrata, zatim aktivirala sam bila jednu deklaraciju koja je trebala dobiti više od pola zastupnika, dakle 751 zastupnik, 370-80 potpisa. Izjavu je potpisalo 84 zastupnika, a u drugom pokušaju prikupila je ukupno 141 potpis. Svoju podršku teško su davali zastupnici upravo iz zapadnoevropskih zemalja. Potpuno neprihvatljivo je da sastavni dijelovi određenih proizvoda, odnosno kvaliteta proizvoda, ne bude ista na jedinstvenom europskom tržištu. Borili smo se za jedinstveno europsko tržište, na tome cijelo vrijeme radimo i zbog toga se oštro protivim svakoj razlici među istoga i zapada, sjevera i juga, eurozone, ne eurozone, Schengena, ne Schengena, što je trenutno ipak na djelu. Tako vjeruje i ulazak Hrvatske u Schengen konačno će biti politička odluka. 120 milijuna eura koje smo imali u Schengen, takozvanom Schengen Facility, je potrošeno upravo na sve te granične prijelaze. Još tu treba zaposliti određeni broj ljudi i mislim da mi malo po malo tehnički uvjete za Schengen ispunjavamo. Međutim, političke okolnosti nam ne idu u ovom trenutku na ruku s obzirom na migracije i tako dalje, tako da vjerujem da će to ipak biti na kraju politička odluka. Tako ravnopravnost u Europskoj uniji ozbiljno dolazi u pitanje. Kako ističe zastupnica u Europskom parlamentu, potrebno je uvesti red na jedinstveno europsko tržište te smanjiti diskriminaciju građana. Smatram da upravo Europska unija je složena na način da bude zajednička kohezija jedna od glavnih riječi kad se govori o fondovima i o razvoju Europske unije. Prema tome ne smiju postojati razlike i ne smiju postojati građani drugog reda i mi to ne želimo biti. Slobodno se želim izraziti, ne želimo postati kanta za smeće zapadne Europe. Tako smo stigli do samog kraja još jedne emisije. Hvala vam na pozornosti i vidimo se iduće nedjelje točno u podne. Do tada, doviđenja.